individualno ako ga gledaš dobro ne trebamo se sjećati kakav je bio na početku prije svojih ozljeda s Koskoljenom, ali još uvijek ima prostor na individualan način rješavat suparnike. sada ovako kad mu upariš fruka i kada, kada ima dobru, dobru suradnju sa svojim igračima vidiš da može i na više načina uništavati superničku obranu ali kad bi dodavao kad bi dodao još taj element igre u punom smislu da ti kroz dribling ulaziš u kazneni prostor i napadaš sam gol, upućuješ udarac, sve te stvari, mislim da bi onda bio na toj razini na kakvoj pametimo pjacu, ali sad, hoće li doći na tu razinu, je li ovo maksimum ko koji od njega gledamo, ne znam, ali čak i da je, to je za HNL jedan od top igrača, tako da, sasvim dovoljno.